ovog trenutka, znači ovog časa svi smo svjedoci da mi ovaj put, ovaj ključni ljudi koje smo obilježili i označili da su odgovorni za potpisivanje kolektivnog ugovora i za trenutni kolaps u zdravstvenom sistemu Hercegovačko-neretvanskog kantona nisu obratili zdravstvenim radnicima. Ono što je nakon naše najave da ćemo doći ovdje danas ispred vlade, dato na obavijesti na zvančnoj stranici vlade, kaže se da će se napraviti utorak sveobuhvatni sastanak sa svim financijerima zdravstvenog sustava u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, kako bi se zajedno sa reprezentativnim sindikatom pokušao dogovoriti oko uslova kolektivnog ugovora. Porazno je da taj sastanak nije bio prvi, taj sastanak trebao biti prvi u nizu da se pozovu logično oni koji financiraju zdravstveni sustav, znači za sve ovo propalo vrijeme do ovog trenutka što vlast nije pozvala na takav sastanak i odmah dogovorili uslove financiranja i novu verziju kolektivnog ugovora, isključivi krivci su premijer vlade, ministar zdravstva i ministar financija, to su tri osobe koje mi obilježavamo da su ključni akteri u ovom svemu i da do ovog trenutka sve posljedice koje je ugroza ovog zdravstvenog sistema štrajkom koja postoji, znači oni su isključivi krivci za sve dosada što se događa s našim pacijentima koji u ovom trenutku najviše pate i koji nemaju odgovarajuću zdravstvenu uslugu. U ovom trenutku možemo poslati i zadnje upozorenje vladi u utorak, kad bude taj sastanak, da se svi koji financiraju zdravstveni sustav i naše plaće dogovore da obezbijede dovoljno povećanje plata ili jednu od verzija da usvoje koje smo uputili vladi i da zdravstveni radnici budu zadovoljni na svoja radna mjesta. U protivnom, svi ćemo doći ovdje pred vladu i ostati dok se ne potpiše kolektivno. Putem, mi smo ispoštovali ovoga puta epidemiološke mjere, sve smo radili kao što smo to do sad i uvijek činili, ali sljedeći put kad krenemo, mi ćemo se okupiti, povućemo sve zdravstvene djelatnike iz bolnica, ostati samo ne najuže da se brine o našim pacijentima i tu ćemo ostati. Ukoliko nas policija bude reagirala prema nama i odvela, a mi svakako onako nemamo novca da platimo te kazne i rado ćemo služiti u zatvoru. Na zadnjoj sjednici dogovorili od nema šta, tu je pat pozicija, oni ne dobijaju ništa, samo svoje prisutom. Mi se tako možemo sastaviti od ponedjeljka do petka, možemo piti, možemo se društvo, toga nema ništa. Mi smo rekli da smo zaista dvije ponde da rasteretimo i budžet, da rasteretimo sve ili na 3 godine, ili na 3 časa manje za 0,20, mislim da je to zaista korektno. Još ako uzmem obzir da smo novo smo mjesto federacije po plaćama, među najnižim plaćama, to ste mogli vidjeti, čitati u medijima prije neki dan, tako da evo, mislim da je zaista sindikat bio korektno. Ono što je najbitnije naglasiti, ako u ovom trenutku vlada prvi put od kako zdravstveni radnici traže kolektivni ugovor, prvi put saziva financijere zdravstvenog sustava, to znači da za 6 ili 7 mjeseci kako mi tražimo da se sjedne i pregovara. Sve ovo što smo do sada radili, vlada je znala da je to obična farsa. Da ministar zdravstva kao predsjednik pregovaračkog tima zajedno sa 9-članim timom kojeg imenovala vlada su imenovani samo da bi bez veze sjedli sa sindikatima i da bi oduljavali postupak donošenja kolektivnog ugovora. Niti su imali mandat, niti su imali ovlaštenje da bilo šta potpišu, a to i pokazuje ovaj široki sastanak kako oni zovu sa svim financijerima koji je trebao biti u 8. mjesecu prošle godine sazvan kad je sindikat uputio zahtjev za pregovaranje. Sve posljedice koje su nastupile po naše pacijente i što su doveli zdravstveni sustav u kolaps u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, ko ni u jednom drugom kantonu u ovoj državi i možda i u regionu, isključivi krivci su vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona na čelu sa resornim ministrom zdravstva. U utorak, ako ne bude se na tom širokom sastanku, oni ga mogu već unaprijed pripremiti, ovim putem kažemo, da ne očekujemo tu ništa, da je to još jedna farsa i vidjet ćemo na tom sastanku šta će se desiti. Ako bude po onome što mi predviđamo, opet još jedna farsa, ali evo, pustit ćemo ih u utorak ako imaju ozbiljnu namjeru. U utorak kad budu svi financijeri ovdje, u utorak se može odmah dogovoriti tekst kolektivnog ugovora. Pozivam unaprijed sve one koji će doći na sastanak, koji su pozvani, a to su gradovi, općine, druge županije, sve oni koji na neki način liječe ovdje svoje pacijente i koji imaju udio učešća u financiranju zdravstvenog sustava, unaprijed da se pripreme da ne bi došli sa pričom da oni nemaju para, kao što je do sad bilo, i da kukaju pred sindikatom. Mi smo poslali 2
zahtjeva, pitanje će biti samo na tom sastanku. Da li ćemo pisati ili nećemo pisati kolektivni ugovor i ništa više. Odmah upozoravamo unaprijed da se ne trebamo ni sastajati ako će to biti kuknjava i rastezanje da oni nemaju para. Za sve se ima, narod to zna, zdravstveni radnici to znaju i mi nećemo, znači, odustati svojih prava. Idemo još jače štrajk ako budu i dalje ignorirali naše prava. Evo, dakle, nakon što je resorni ministar, dakle ministar zdravstva, rada i socijalne skrbi Hercegovačko-neretvanske županije, ujedno i predsjednik pregovaračkog tima u ime vlade u ovim pregovorima, dr. Goran Opsenica, na 140. sjednici vlade izvijestio sve ministre i predsjednika vlade o tijeku pregovora i stanju, dakle, u odnosu na pregovore sa reprezentativnim sindikatom, odnosno nezavisnim sindikatom zaposlenika Sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru. Vlada je donijela službeni zaključak kako su u ovom procesu, dakle u ovom obimu koji je do sad bio, iscrpljene sve mogućnosti, kako je potrebno žurno sazvati jedan širi sastanak i taj sastanak dogovoren, dakle, za utorak s početkom 10.30 u gradskoj vijećnici u Mostaru, pošto je tamo najoptimalniji prostor za toliki broj ljudi. Sastanak je organiziran, dakle, s ciljem okupljanja svih poslodavaca, predstavnika poslodavaca, odnosno relevantnim čimbenika kada govorimo o zdravstvenom sustavu Hercegovačko-neretvanske županije, odnosno svih onih koji se na neki način uplivaju u taj sustav. Morate shvatiti, mora biti jasno kazano da je ovdje specifičan položaj vlade Hercegovačko-neretvanske županije u odnosu na sve druge granske sindikate s kojima se pregovara ili se pregovaralo. Iz razloga što jedino u ovom slučaju, dakle, većina ljudi koji su uključeni u ovaj štrajk, vlada Hercegovačko-neretvanske županije nije njihov izravni poslodavac, nego je dužna pregovarati sa tim sindikatom u skladu sa Zakonom o radu. Kako bi se moglo, dakle, izići iz ovoga određenog vakuma do kojeg smo došli s obzirom na to da, kako sam kazao, zaključeno je da su iscrpljene sve mogućnosti, treba se saslušati, dakle, one koji uistinu jesu poslodavci, to je, dakle, iako i do sad bilo komunikacija, ali ovo je bio službeni sastanak tih ljudi sa čelnicima reprezentativnog sindikata. Tko su u pitanju, dakle, tko su poslodavci kada o njima govorim, počevši od federalne razine, federalni ministar zdravstva, kad govorimo, dakle, o ovlastima nad Sveučilišnom kliničkom bolnicom u Mostaru, županijske vlade, skupština ove županije, svi ravnatelji, dakle, tri bolnice na prostoru ove županije i 12 domova zdravlja, resorni ministri u vladi ove županije i, dakako, zaboravio sam kazati, Zavod za javno zdravstvo i Zavod zdravstvenog osiguranja i, dakako, čelnici sindikata. Ono što želimo i čemu se nadamo jest da utorak budu izneseni kvalitetni argumenti sa svih strana i da to bude konačan put postizanju jednog finalnog dogovora koji mora uistinu biti racionalan, razuman i objektivan u skladu sa mogućnostima proračuna ove županije. I još što sam ovlašten kazati jest da svi dionici sastanka utorak, nakon završetka toga sastanka, bit će dostupni svima vama, dakle, novinarima, za davanje izjava kako bi se pojasnilo sve o čemu taj dan bude govora i eventualno dogovora. Nadamo se uistinu ovom drugom, dakle, konačnom dogovoru i postizanju jednog kompromisnog, razumnog, objektivnog i održivog rješenja.